Mi ćemo sada do Zadra. U emisiji nam se pridružuje Daniel Radeta, šef zadarskog SDP-a. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan, pozdrav vama i vašim gledateljima. Jeste li bili na prosvjedu u subotu u Zagrebu i kako ga doživljavate? Da, naravno da jesam. Prosvjed je uspio. Prosvjed je zapravo pokazao koliko su ljudi zapravo nezadovoljni i koliko je ljudima potrebna smjena vlasti. Kako doživljavate reakcije HDZ-ovaca, odnosno već za početak i izbore riječi kad govore o ovome skupu? Da ne pogrešim, sad ću ja odmah i njega precizno i citirati. Recimo, vaš sugrađanin, ministar Erlić, govorio je da je ovo regresivna, ekstremna ljevica sa obilježjima propalih komunističkih sistema, a da je skup agresivan. Pa to je jedna reakcija nervoznog političara koji se zapravo ne može nositi s onim što se dogodilo u subotu u Zagrebu i jednostavno služe se nekakvim floskulama, lažima kako bi pokušali taj nekakav skup prikazati kao neuspjelim. Skup je u potpunosti uspio, prosvjed je uspio i svi koji su došli na taj trg pokazali su zapravo pravu Hrvatsku. Jeste li nakon toga optimistični oko izgleda SDP-a i stranaka s kojima ćete ići na izbore, a i vezano naravno i za očekivanje od stranaka s kojima potencijalno poslije izbora možete napraviti neku koaliciju ako budete u prilici? Naravno da jesmo. Prije svega pokazali smo da i dalje postoji jasan motiv, volja i sve da se na ovim izborima poluči odličan uspjeh. Prije svega smatram da je Hrvatska to i zaslužila i da Hrvatska više nema što raditi na čelu s Andrejom Plenkovićem, jer mi kao građani, a i svi mi koji djelujemo javno u političkom prostoru, jednostavno samo gubimo dan za dan i vrijeme je da ih se konačno makne iz javnog prostora. Ali neposredno uoči ovog prosvjeda, vi osobno ponovno ste doživjeli jednu prilično ružnu i traumatičnu situaciju. Ponovno ste napadnuti u svome gradu. Koji put je to po redu da ste napadnuti? Pa ja osobno više te događaje ne brojim, zato što su ti događaji za mene svakodnevno. Evo, zadnji se upravo dogodio na dan održavanja skupa borba za dostojanstvo u gradu Zadru, kada me nepoznat muškarac, još uvijek nepoznat zato što nije pronađen, zalio sa nekih desetak litara nepoznate tekućine, najvjerojatnije nekakvih kemikalijama, i na taj način obilježio taj naš skup. Naravno, bez milimetra uzmaka, ja sam nastavio dalje i taj skup je u konačnici i održan. Ja se nadam da ćemo vidjeti i ovu fotografiju u cjelini, jer stjecajem okolnosti, dakle, evo ga, čovjek koji je odlučio napasti vas nije bio svjestan da će biti i snimljen. Čini mi se da ipak neće biti nemoguće identificirati ga. A nažalost, upravo ta slika je slika Zadra i onog što se događa na ulicama grada Zadra. Sramotna slika na koju do dan danas apsolutno nitko iz vladajućih nije odgovorio. Nije odgovorio gradonačelnik, nije odgovorio premijer Plenković, nije se javio, evo, sve do danas ministar Šime Erlić koji osuđuje napade. Pa valjda je taj nekakav civilizacijski doseg osuda napada, ali nikako od njega nismo dobili jasan stav i zapravo zbog svega onoga zbog čega sam ja i napadan u zadnje vrijeme, a tiče se tog fašističkog murala i svih tih fašističkih obilježja u javnom prostoru u gradu Zadru koja i dalje tamo stoje. Zadnja dva mjeseca mi nismo dobili jasan, definiran i nedvosmislen stav od nikog od njih. I evo, ja ovim putem pozivam da im se postavi to pitanje javno i da napokon čujemo što oni misle o svim tim nezakonitim pojavama u našem gradu i kada će se to konačno maknuti. Samo da podsjetimo gledatelji koji možda nisu gledali naš zadnji razgovor prije nekoliko tjedana, koji je nažalost također bio zbog napada kojim ste tada bili izloženi. Napadi na vas počeli su nakon što ste počeli tražiti da se jedan mural na jednoj zadarskoj zgradi koji prikazuje crnu siluetu vojnika koji napadno podsjeća na poraženu vojsku iz Drugog svjetskog rata zamijeni muralom koji bi doista bio posvećen zadarskim braniteljima u Domovinskom ratu. Točno tako, da. I još da napomenemo, tu je i spomen ploča koja se nalazi ispred doma županije koja isto tako ima fašistička obilježja.
koja je posvećena ustaškom sinu, ako se ne varam. Tako je, točno tako. Što oni pokušavaju postići? Želi li vas zaplašiti? Nadaju li se da ćete odustati od stvari za koje se zalažete? Pa, ovaj napad ima dvije dimenzije zapravo. S ovim napadom mene se želi eliminirati iz javnog prostora, da uopće sudjelujem u njemu kao političar koji otvoreno govori i javno za govornicom gradskog vijeća i koji nešto traži. To zapravo prikazuje sliku grada i kako smo dno dotakli zapravo na taj način da zapravo uopće ne bi smio govoriti. To je poprilično zabrinjavajuće i treba vratiti stvar na početak. Svih ovih 9 napada koje sam proživio u ova 2 mjeseca, nitko iz institucija, bilo koje vrste institucije, nije zapravo reagirao, niti se išta događa po tom pitanju. Imamo tu šutnju institucija gdje zapravo s tom šutnjom oni odobravaju sve ovo što se događa i vjerovatno će se ponoviti s obzirom da niko ništa po tom pitanju ne radi. Je li se oni boje za vlastite živote ili njima to sve odgovara na ovaj način samo da me se eliminira, ja sad to ne znam, ali to je nešto što bi definitivno policija kao prvo trebala istražiti. Ja sam uvjeren kako sve ovo ima itekako veze s onim što se događa u Medulićevoj, a ulica Medulićeva je zapravo i mjesto gdje se nalazi središnjica zadarskog ogranka HDZ-a Zadar i ja sam 100% uvjeren da zapravo svi ovi napadi upravo dolaze iz tog smjera. Ja ću zamoliti samo i našu režiju da pokaže na videozidu taj grafit, odnosno mural, koji vi tražite da se ukloni i da se umjesto njega, umjesto ove crne siluete, postavi grafit, odnosno obilježje koje ne bi asociralo na Drugi svjetski rat i poraženu ustašku vojsku, nego na branitelje iz Domovinskog rata. Nije ovo prvi puta da zadarski SDP-ovci su izloženi pritisku koji nema nikakve veze sa političkom raspravom. Pa da, nije prvi put, točno. Zapravo ovo je jedan model, sustavni model koji je HDZ razvio jako dobro. Iz tog razloga nikad nismo imali smjenu vlasti u Zadru zadnje 33 godine i svaki puta kada netko napravi nekakav dobar posao, onda upregnu svim silama da ga se na bilo koji način eliminira iz tog javnog političkog života. Ne prezaju ni napadima, ne prezaju ni pritiskom kroz medije, diraju se obitelj, dakle rade sve ono najgore moguće kako bi vas eliminirali. Tako da na jednom dobrom starom primjeru, to je mom prethodniku Antunu Novoseloviću, događala se gotovo ista ovakva situacija gdje jednostavno vi ne možete provoditi politike za koje se ujedno i zalažete. Nama koji nemamo prilike gledati recimo rasprave na Zadarskom gradskom vijeću, kako izgleda situacija, kako se vladajući postave recimo kad vi otvorite ovo pitanje? Nastoje li ubiti raspravu ili imaju neke svoje protuargumente koje nude, recimo konkretno vezano za ovaj mural? Pa HDZ je, mogu slobodno reći, dotaknuo dno. Oni su na lokalnim izborima koji su bili 2021. osvojili najmanji broj glasova u povijesti s obzirom na jedan dobar program i dobru koaliciju i dobru priču koju smo imali za lokalne izbore. Tako da o kapacitetima u HDZ-u je gotovo i nepotrebno govoriti. Oni jednostavno više, vi u gradskom vijeću nemate s kim ni razgovarati. Oni u biti samo to vijeće kao vijeće je u potpunosti izgubilo smisao zato što vi tamo nemate niti s kim ni razgovarati u tom smislu, nego oni te sve procese rade iza vijeća. I upravo se koriste ovim metodama, napadima, onda medijskim manipulacijama, spinovima i kojekakvim izrežiranim situacijama kako bi se ponovo prikazali u nekakvom pozitivnom svjetlu, ali zapravo ni to im više ne prolazi. Evo vidimo do čega to dovodi. Dovodi do apsolutnog nezadovoljstva na ulicama grada. Mi zapravo u potpunosti imamo nefunkcionalan grad koji nije u stanju uopće provoditi zakon i Ustav Republike Hrvatske. Jeste li vas uspjeli uplašiti? Pa ja se s ovim poslom ne bi bavio da se bojim, ali da je ugodno, nije. Imam problema u obitelji, problema s prijateljima, sa svakodnevnim životom, jednostavno gdje se oni boje za mene, a i ja za njih. Tako da stvarno nije ugodno,
ali da se bojim u onom smislu za svoj život, ne bojim se jer se ne bi bavio ovim pozivom i ne bi ga nikad izabrao jer sam znao da će pritisak određeni biti. Tako da mural i taj grafit je za mene trivialna stvar koja će se prije ili kasnije morati izbrisati s obzirom da nije po zakonu. Ali postoje tu puno teži i puno dublji i opasniji zapravo procesi, puno teže odluke gdje mi jednostavno moramo ulaziti, moramo zaštititi grad od razno kriminala unutar samih građevinskih lobija, gdje zaustavljamo ozbiljne građevinske procese gdje se radi o kapitalu od preko 50 miliona eura i to su zapravo puno opasnije stvari nego što je ovaj sam mural. No s tim se nosimo, s tim živimo svaki dan i nećemo dozvoliti da nam horda i banda uništava ovaj grad i da nam zapravo kriminalci kroje sudbinu i da su nam, ne znam, glavni komunalni redar u gradu Zadru Skejo i slični njemu. Tako da mijenjat ćemo ovaj grad, za to ćemo se uvijek zalagati i nećemo se definitivno predati. Kad kažete ovih 50 milijuna eura teški i problematični projekti za koje sumnjate da su protuzakoniti, na što ciljate? Sumnjiv kapital. Radi se o sumnjivom kapitalu. Radi se o jednoj odluci koja je bila prije ovog proračunske sjednice na gradskom vijeću, gdje Pavao Vujnovac u Petrčanima želi izgraditi nekakav kamp za koji mi uopće nismo znali da se gradi, niti da će se graditi. Tako da to su puno ozbiljnije stvari od kante boje na zidu. To su neke stvari gdje sumnjamo odakle uopće taj kapital, koga realizira i kakve projekte tamo planira graditi. Eto, ja sam na toj sjednici izašao za govornicu gradskog vijeća i tražio da se taj projekt skine sa dnevnog reda sjednice gradskog vijeća. Što se dogodilo? Naravno, točka kao takva je izglasana s obzirom da HDZ nema većinu u gradskom vijeću. Taj projekt stoji i čeka se novi prostorni plan grada Zadra kako bi se po takvoj točki uopće moglo raspravljati da vidimo o čemu se konkretno radi i da se radi naravno po novim uvjetima novog prostornog plana. Gospodine Radeta, puno vam hvala na gostovanju. Nadam se da ćemo, kad se sljedeći put vidimo, možda razgovarati o tome kako je policija uspjela pronaći napadača koji je nasrnuo na vas na zadarskim ulicama. Puno hvala za danas. Zahvaljujem vama i pozdrav vašim gledateljima.